Kada govorimo o selektivnim oblicima turizma, jedan od najzanimljivijih i sveprisutnijih oblika je zasigurno mototurizam. Bajkeri su turistički gledano vrlo zanimljiva klijentela. Radi se o zahvalnim gostima visoke platežne moći koji vole uživati u dobroj hrani, kvalitetnom odmoru i posebnoj atmosferi. Upravo zato turistički djelatnici diljem svijeta sve više prepoznaju vrijednost ovog tržišta, pa tako nastaju i posebni smještaji prilagođeni ljubiteljima vožnje na dva kotača. Nakon stotina kilometara vožnje iscrpljeni od sunca, vjetra i ceste, bajkeri žele samo jedno – relaksaciju. Udobna soba, džakuzi, terasa s pogledom ili trenutak mira tada vrijede jednako kao i sama vožnja. Jedno takvo mjesto nalazi se nedaleko od Trogira, gdje domaćin, sam strastveni bajker, otvara vrata svoje kuće upravo za ovu vrstu gostiju. Ova lokacija je savršena za istraživanje. Blizina Trogira, Splita i Kaštela omogućuje spoj kulture i vožnje. Kuća je raspoređena na 2 etaže i u potpunosti opremljena za 2 manje obitelji ili grupu bajkera. Njezin moderan dizajn spaja čiste linije i prostrane svijetle prostore s naglaskom na udobnost. Svaka soba klimatizirana i opremljena udobnim krevetima, dok luksuzni detalji poput kade smještene u sredini sobe pružaju idealno mjesto za opuštanje. Brzi internet i radni kutak omogućuju i poslovnim ljudima da spoje obaveze i putovanja, dok velika kuhinja i dnevni boravak pozivaju na druženje. Na terasi se nalazi džakuzi iz kojeg se pruža spektakularan pogled na more i zalazak sunca nad Trogirom, a tu je i grill kutak za večernja okupljanja. No ono što posebno oduševljava je autentična dalmatinska konoba, skrivena pod stoljetnim maslinama. Prostor koji odiše tradicijom i mirisima Mediterana. Tu se pripremaju brudeti, peke, a svaka večera obogaćena je domaćim vinom i maslinovim uljem. Konoba nije samo mjesto za jelo, nego za doživljaj, ambijent u kojem se bajkeri druže i dijele svoje priče s puta. Posebno mjesto zauzima garaža, prava mala oaza za motocikle. Prostrana, zatvorena i sigurna, nudi miran odmor za limene ljubimce. Opremljena je stalkom, osnovnim alatom i prostorom za održavanje, tako da svaki motor može biti pripremljen za novu rutu. Domaćin zna koliko su detalji važni, pa je osigurao i rezervne kacige, rukavice te osnovnu dodatnu opremu. Za one bajkere koji dolaze iz daleka, a žele iskusiti slobodu vožnje dalmatinskim cestama, domaćin nudi i mogućnost najma motora. To je savršeno rješenje za putnike koji zbog udaljenosti ili praktičnih razloga nisu mogli povesti vlastiti motocikl, a ipak žele osjetiti čari vožnje uz more, kroz planinske zavoje ili do skrivenih dalmatinskih uvala. Motori za najam pažljivo su održavani, spremni za duža putovanja i potpuno prilagođeni sigurnosti gostiju. Domaćin, kao strastveni bajker, odlično poznaje sve lokalne rute i može preporučiti najbolji izbor motora, ovisno o stilu vožnje. Dodatna pogodnost je i mogućnost dugoročnog čuvanja motora. Garaža ovdje nije tek prostor za parkiranje, već mjesto koje jamči sigurnost i daje mir svakom bajkeru, jer znaju da je njihov motor čuvan s jednakom pažnjom kao da ga čuvaju i oni sami. Imajte na umu kako su bajkeri zahvalni gosti koji cijene kvalitetu, vole preporučiti dobar smještaj drugima i uvijek se rado vrate. Ponudite i vi takvim gostima sigurno utočište i polazište za neke nove avanture i putovanja. Neka i vaš smještaj bude mjesto gdje dan započinje uz zvuk motora, a završava druženjem i opuštanjem.